Danas smo tradicionalno na ovaj blagi dan ovdje kod časnih sestara Franjevačkog reda da im u ime opštine Nikšić i njenog predsjednika poželimo srećan Božić i ne samo njima, već svim našim sugrađanima katoličke vjeroispovijesti. Ovo je ujedno i prilika da im se zahvalimo za svu njihovu humanost i dobročinstvo koje čine prema našim sugrađanima, posebno prema onima kojima je ta pomoć i najpotrebnija. Oni su i pravi ambasadori i nosioci misije suživota, jer sve su one došle iz nekih drugih sredina u naš grad, zavoljele naš grad i u potpunosti mu pripadaju. Oni su i primjer negdje svima nama kako u sebi pronaći mir, toplinu i dobrotu i darivati je svima drugima.